Pripreme za organiziranje 17. sajma poljoprivrede, prehrane i turizma Dani šljive Prozorama, koji će biti održan 16. i 17. rujna u sportskoj dvorani u Prozoru, uspješno se privode kraju, a trenutno su u tijeku prijave zainteresiranih izlagača i sponzora. Više o ovom zbivanju, tradicionalnom, koje se održava već dugi niz godina, reći će nam naš jutrošnji gost na izravnoj telefonskoj vezi. Pozdravljam gospodina Josipa Juričića, inače pomoćnika načelnika općine Prozor Rama i člana organizacijskog odbora za organiziranje 17. sajma. Josipe, dobro vam jutro, hvala na izdvojenom vremenu i što govorite za Mostarsku panoramu. Dobro jutro vam, Davore, i dobro jutro svim slušateljima Mostarske panorame. Evo, sve vas pozdravljam iz Prozora Rame. Jedan fin, ugodan dan kod nas. Malo tužan zbog ovih zbivanja koje su bile, ali evo, morate živjeti, raditi dalje i tako da. Da, što je tu je, ne možemo od toga pobjeći. Evo, vratimo se mi sajmu, 17. put za redom, dakle već ste pozicionirani, postojite na mapi sajma i to kao jako uspješni. Evo, na 17. po redu imali smo pauzu samo kao i svi jedna korone, godina da. Za koronu i svake godine već 17, odnosno 18 godina održavamo sajam. Odmah pravim ispravku ovu jednu iz vaše najave, znači prikupljaju se prijave izlagača ne samo iz Prozora Rame, nego i iz svih krajeva BiH i Hrvatske, uglavnom iz tih krajeva nam dolaze izlagači. Znači, riječ je o jednom sajmu koji ima već svoju jednu... Ima međunarodni karakter. Nismo ni pravili veliki sajam, nismo ni htjeli praviti veliki sajam, nismo htjeli ni te bombastične neke... A ono što napravite da bude kvalitetno. Hoćemo da bude kvalitetno i da bude na korist i izlagačima, a evo i posjetiteljima kojih bude dosta na ovom sajmu našem. Što znači... puku Rame ljudima u Rami, što im znači ovaj sajam? Ovo je u biti središnje zbivanje godišnje u vašoj općini. Pa u ovom jednom dijelu općine, u jednom dijelu godine jeste ovo jedan dosta važan događaj kojim pristupamo dosta ozbiljno i narod općine Prozor Rama je dosta se saživio sa ovim sajmom, posjećuje ga i izlaže čak i tako. Znači, mislim, on je prvo okrenut ovim lokalnim poljoprivrednicima. Mi svi znamo da je poljoprivreda jedva nekako funkcionira, da su i klimatske promjene uvjetovale neke probleme poljoprivrednicima. Malo promjene, malo nedostatak poticaja. Malo nedostatak svega, nedostaci ljudi i nedostaci zakonodavstva koje omogućava da se uvozi sve i svašta na uštrb lokalnih proizvođača koji bi to radili čisto i zdravo, pa onda teško ostvaruju bolju cijenu. Uglavnom, mi to gledamo kao neko ohrabrenje da ti ljudi ipak ostanu uz taj posao sa poljoprivredom, da budu uporni i da se trude, da se bore, da se sve to održava, ta njihova gazdinstva i da funkcioniraju. Znači, to ohrabrenje njima, a evo i jedan zabavni dio tog sajma je funkcionira, znači bude i neki zabava, bude i gastroponude i... Upravo sam to htio reći, ovo je jedna sinergija poljoprivrede, turizma, gastroponude, a u sve to ima i humanitarni karakter kroz suradnju s Crvenim križem i drugim humanitarnim udrugama. Jeste, baš tako. Onako, mislim da je inače nužna i prirodna je ta povezanost poljoprivrede i turizma i da je ona danas sve prisutnija i zato je forsiramo i pokušavamo naći u toj povezanosti, pokušavamo naći i neke interese evo i za širu zajednicu, a i da pojedinci prepoznaju svoje interese kroz to. Mislimo da je već prilično poznata i ramska neka gastroponuda, pogotovo ramska pita je dosta tražena i poznata i radi se jako često i puno i to je već jedan naš mali brend, a da ne govorimo o šljivi i šljivovici, odnosno šljivi koje mi tepamo, to je isto nešto što je već poznato kao ramski brend i koji funkcionira u okruženju. Evo, pomenuli ste šljivu i u samom nazivu sajma je Dani šljive Prozor Rama, to je kultura broj jedan.
koja se uzgaja. Kako stoji stvar sa zasadima, sa voćnjacima šljive? Da li su u ekspanziji, da li se smanjuju? Da, ove šljivike širom BiH i okruženja i Hrvatske i Srbije koji su bili popunjeni šljivom bistricom, odnosno požegačom, to je ona stara sorta sitnije šljive, sitnije plodova, ali slatki i ukusni, jeste. Ona je napadnuta virusom šarke i znanost nije naša načina da to zaliječi, da savlada. Neke, da kažem, klave su ostale same zaštićene, nije došla ta šarka, ali uglavnom je uništila jako puno voćnjaka, ono desetkovala, da taj izraz iskoristim. I to se desilo i u rami, jako puno šljivika je odjednom prestalo funkcionirati, počeli se krčiti i nije bilo nikakve više koristi od njih. Tako da smo mi iz općine pokrenuli jedan projekt, mislim da je to još 2017. i 2018. godine, projekt revitalizacije nasada šljive, na način da smo pravili zajednički jedan posao sa poljoprivrednicima. Oni će pripremiti teren, iskopati rupe, pripremiti neku prihranu što treba, đubrivo, ovo ono, a mi smo dali sadnice, a sve se uklopio i županija koja daje poticaje za novu sadnju i sve se to ispovezivalo fino. Imamo ovdje jednu udrugu koja to povezuje, da sve to funkcionira u jednoj sinergijskoj zajednici i uglavnom uspjeli smo jako puno revitalizirati tih starih nasada i sada već imamo, evo ne znam sad da ne lupim brojku na pamet, imamo dosta novih nasada šljive koji su došli na rod i koji su spašavaju, da tako kažem, status šibarskog kraja ove općine. Jospe, recite mi, evo sve ovo što spominjete, sve to može biti uzalud ako nema zanimanja mladih ljudi upravo za zasade šljive, pa evo i za sami, da iskoriste prigodu na sajmu Dani šljive, Prozorama. Imate li takvih primjera? Ne smijem se pohvaliti da ima puno. Više vidimo malo one starije, zrelije ljude koji se bave time, ali ima i mladih koji hoće, ima mladih koji se hvataju koštac sa stočarstvom, pa i sa ovim voćarstvom i tako, imamo i finih nasada. Treba znati, općina Prozorama nije ono prevelika i nije to onaj kraj kao što je za šljive, kao što je gore recimo Semberija, Semberija, tamo su daleko veći nasadi i pojedinačno veći nasad i ukupno su veće količine šljive i izvozi se i tako. Ovdje šljiva uglavnom ode u prerađevine, najveći dio u rakiju, ali rade se i džemovi i tako, te neki oni recelji, neki tradicionalni proizvodi. Međutim, mi svoju šljivu hvalimo kao različito od svih tih gore sjevernijih, zato što na ovom području je jako veliki broj sunčanih dana, tamo bilje negdje oko 290 sunčanih dana i to donese kvalitetu u plodove šljive i zato je ona i kvalitetna i dobra i slatka i nikad niko nije dodavao. Ja mislim da bi to bilo kao neko svetogrđe kad bi neko dodavao šećer u ti proizvodnji rakije. Jednostavno ona to svojim onom kvalitetom da dobru rakiju i to je vrlo važno. Dane šljive organizira općina Prozorama u suradnji s Agencijom za lokalni razvoj. Imate li još, obzirom da ste vi čovjek iz općine, imate li još nekih prioriteta, još nekih projekata? Pa evo, u sklopu ovoga, u sklopu sajma smo nabrojali ono većinu tih aktivnosti koje budu, znači bit će još i edukativni dio sajma, organiziramo bar dvije radionice, pokušavam da jedna bude iz turizma, jedna iz oblasti poljoprivrede. Stručne radionice često sto kako orezivati šljive ili upoznavati sa nekim novim tehnologijama i tako. I to je dosta važan dio sajma i bude i posjećan u učionicama pored samog sajmišta. Sajmište je u ovome sportskoj dvorani. Tu je ova srednja škola i u njoj, u njihovim učionicama napravimo ta predavanja koja su dosta korisna.
Osim poljoprivrede, turizam je jako bitan zamajac za ramski kraj. Osobno sam veliki zaljubljenik u Ramu, vjerujte mi. Ali imam nekako, stičem dojam da nije to iskorišteno, upravo taj turistički potencijal, da nije iskorišten do kraja. Pa nije, nije. Slažem se da nije potencijala, uvijek ima. Evo, to što nije, to je ono u SWOT analizi. Jer imate Bogom dati kraj za mnogo toga. Da. Pojačala se nekako privatna inicijativa, na nju se, ajmo da kažem, čekalo da se pojačava. Ima dosta veći apartmana i smještaja i kampova i to nije to baš još sve ni registrirano, nije to još sve ni... Možda to upravo bude onaj temelj za povratak mladih, ali ostanak recimo mladih. Turizam je daleko zanimljiviji od poljoprivrede, a poljoprivreda je zanimljiva kao potpora tom turizmu, zato to ima smisla nastaviti podržavati i sajam i povezivati turizam i poljoprivredu. I ja se slažem da je turizam jedna grana koja može dati puno jako perspektivna ošinka. Evo, Josipe, želite možda još to reći, osim pozvati dakako sve 16. i 17. rujna u sportsku dvoranu u Prozoru? Da, pozvati sve da dođu, znači po programu sajma službeno otvaranje će biti u 11 sati, prije toga se krene sa tim radom i sa izjavom za medije i prijemom gostiju i tako. Važno je reći da je oko 13 sati tog prvog dana 16. predstavljanje gastro ponude. Ako god bude tu, moći će kušati malo te ramske proizvode. Od sira do džema. I pite, i mesa, i tako, i roštilja, i gulaša, i svega bude. Drugi dan je namijenjen i za nastavak rada sajma, a i za ove poslovne susrete, za okrugle stolove, ove dvije radionice koje sam spominjao, dodjele priznanja i tako. A općenito sajam u biti ima funkciju kao i svaki sajam, da se ljudi upoznaju, druže, razmjenjuju iskustva. Ohrabruju, naravno sklapaju poslove i otvaraju nove projekte. Jeste. Evo, ja bih još iskoristio priliku da kažem, uz poziv svima da dođu i da odabiru sebi termin u ova dva dana kada mogu, da imamo i dan općine ovih dana, znači i u okviru tog dana, dan općine 8. rujna. U okviru obilježavanja dana općine rekao bih šta imamo od ovih događaja koji su zanimljivi vašim slušateljima. Znači, krenuo je noćni malo nogometni turnir, to je tradicionalni turnir koji organizira općina Prozor Rama na ovom malo nogometnom stadionu sa vrlo bogatim fondom nagrada i vrlo posjećen i jak turnir, da tako kažem. On se utakmice se odigravaju u večernjim satima, uglavnom oko 19 sati krenu, 19.30 i tako krenu utakmice. Imali smo prije dvije večeri večer folklora, običaje svoje zaboraviti neću, to je treća po redu smotra gdje smo uz domaće folklorno društvo Ramska tradicija imali i goste iz Širokog bijega. Jesu li tu uključene čuvarice vaše? Nisu, to radi folklorno društvo Ramska tradicija, radi taj dio. Imaćemo u kazališnu predstavu Stani inspektora gradskog kazališta Mladi iz Viteza. Tko to organizira, ugostelji? Kulturno nisu. Dobro, Kulturno-sportski centar organizira se radnje sa općinom Prozor Rama, a svečanu sjednicu Odrskog vijeća povodom dana općine imat ćemo u četvrtak 5. rujna u Domu kulture uz prethodno polaganje vijenaca poginulim ramskim braniteljima. Da bi u nedjelju imali još, kad na sam dan općine, imali polaganje vijenaca kod Ramskog križa na Ščitu i finalne utakmice noćnog malonogometnog turnira. Ovaj dan i šljive koje smo pomenuli je već dio tog programa uz dan općine. U subotu 21. rujna imat ćemo dan šaha koji organizira Šahovski klub Rama, isto jedan posjećen turnir koji radimo povodom dana općine. A u petak 27. rujna imat ćemo predstavljanje knjige Susreti s Ramom autora Ivana Lovrenovića, poznatog književnika koji je svoje boravke u Rami
pretočio u knjigu, općina je nakladnik za tu knjigu i pokušavamo i tim ulaganjem u kulturu i tako bilježiti taj ovo naše vrijeme. I još ću reći, jedan važan dio ovog svečanosti proslave dana općine će biti u utorak 5. studenog, malo izvan ovih termina dana općine, ali je pomjereno iz ranijih termina zbog nekih tehničkih razloga. Imat ćemo otvaranje tvornice GS Rama, to je jedan gospodarski projekt koji računamo kao jedan od putokaza i kako ostati. On je smješten, poslovna zona, izlaz je i odmah uz, ne odmah, ali blizu Ramskog jezera sa odličnim pogledom na Ramskom jezeru, tamo u pravcu Tomislav grada. Prema Ometalima otprilike. I dalje, tako. dalje, tamo prođu se i Rumboci i, i Ramsko jezero, pa se dođe do platoa gdje je poslovna zona i tu smo napravili jednu tvornicu koja je koja će imati oko 250 uposlenih i koja će raditi metalne dijelove, što će zadržavati. To je pravi put i pravi način. Te ljude. Tako da će to, to obilježavanje će biti odgođeno je za 5. studenog, ali ostavili smo ga u sklopu ovoga obilježavanja dana. Jospe, dosta bogat rujan. Da li to rezultira i privlačenje možda dijaspora koja je brojna, sad nažalost ili naradost, ali brojna dijaspora iz Rame, da li prilagođava upravo ovaj rujan svojim odmorima? Pa dio jeste svakako, jer je i Mala Gospa tradicionalno ono neko rade se hodočašća u Ramu u to doba, a jasno i ovi programi su vrlo privlačni za dijasporu. Dijaspora je bila i u 8. mjesecu jako prisutna ovdje, vidjeli smo i svadbe su tad i tad je sve veselo. Krštenje djece i sve što se nakupi. Jospe, hvala vam najljepša za izvojeno vrijeme što smo predstavili. Dakle, središnje zbivanje Dani Šljive prozor Rama, 17. sajam poljoprivrede, prehrane i turizma. On će biti održan 16. i 17. rujna, no ukoliko dođete bilo kada, pa od danas pa sve do 5. Ako sam dobro upamtio studenog, imat ćete što vidjeti. Veliki pozdrav vama i svim dobrim ljudima u Rami. Hvala i vama, pozdrav vašim slušateljima. Svako dobro.